Pratite Novi dan. Država će u narednih mesec dana sprečiti izvoz osnovnih životnih namirnica, obustavit će se i izvoz dezinfekcionih sredstava, najavio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Prethodno su proizvođači ulja, brašna, šećera, vode, pelena i druge robe u Srbiji rekli da nema problema u proizvodnji i snabdevanju, iako je kupovina u posljednjih nekoliko dana povećana i do 100%, ali samo u Beogradu, kao i da potrošači ne treba da stvaraju zalihe ove robe. Danas se u svetu obeležava Svetski dan prava potrošača. Prema svemu sudeći, građani Srbije i sveta dočekuju ga u atmosferi straha od nestašica osnovnih životnih namirnica zbog širenja koronavirusa. O tome u nastavku razgovaram sa Jovankom Stojković-Nikolić, pravnicom Asocijacije potrošača Srbije, i Dušanom Protićem, programskim menadžerom Centra za evropske politike. Dobar dan i dobrodošli. Pre svega, daš komentar na vesti i slike koje dobijamo posljednjih dana. To je i užurbana kupovina i pražnjenje, da ne kažem prazni rafovi, ali intenzivna nabavka robe za koju smatramo da nam je neophodna, dakle, u pojedinim situacijama na stvaranje nekakvih zaliha. Da li je to potrebno? Prvo, osnovno pravo potrošača je pravo na osnovne životne potrebe, hranu, dostupnost zdravstvenih usluga itd. I sada, eto, baš na ovaj dan pričamo o tome da li su potrošači ugroženi u tom smislu. Potrošači ne treba da alarmantno, hitno i toliko masovno kupuju po radnjama, jer nismo zaista došli u neko ratno stanje ili stanje gde će nam faliti namirnice. Umereno, da bi bilo zaista za sve, ali isto tako iz tog stanja panike ne treba preći u onu neku nonšalantnost, već zaista umereno sve kupovati i raditi, a apel ka institucijama, donosiocima odluka, da sve to što je potrebno, posebno od higijenskih potrepština, daju upravo onim ustanovama, institucijama u kojima se potrošači kreću, borave, a posebno školska deca ili deca koja idu u vrtić. Jer svedoci smo od toga i javlja nam se svakodnevno da, a i vodimo svoju decu u vrtić, tih osnovnih higijenskih potrepština nema u vrtićima. Jasno. Koliko nam je teško da takav odnos zadržimo, posebno ako nam stižu slike iz ne tako dalekih evropskih zemalja i iz mnogih zemalja sveta? Pa pre svega bih dodao samo jednu bitnu informaciju, i to trebaju da znaju građani i potrošači, jeste da primećene su neke zloupotrebe na tržištu kad je reč o trgovcima. Ovo jesu neke vanredne okolnosti, međutim one kao takve nisu potpuno nepoznate za naš pravni poredak. Postoje određena i zakonska ovlašćenja, postoje propisane su određene zabrane ponašanja kojim se takve okolnosti zloupotrebljavaju od strane trgovaca. Zakon o trgovini predviđa jednu takvu zabranu, reč je o zabrani te takozvane nedopuštene špekulacije. Upravo je to ova situacija kada se, recimo, stvaraju veštačke, recimo, nestašice, ili ukoliko se zloupotrebljava trenutno ova povećana psihološka tražnja, ona nema stvarne razloge, ali reč je nesporno da se javlja jedna povećana psihološka tražnja i da se javljaju zloupotrebe tipa višestruko, čak nekoliko, 10 puta ili više puta uvećavaju cene. To je, recimo, jedna povreda na teret potrošača. To je situacija u kojoj mogu da se obrate tržišnoj inspekciji i ona može da preduzima odgovarajuće mere. Tržišna inspekcija, pretpostavljam, s obzirom da pominjamo vanredne okolnosti, također ima i neki protokol za postupanje u takvim okolnostima. Da li ima i kapacitete da... Pa kapaciteti su uvek naše javne uprave, kako je kažemo, izazov. Ni u redovnim okolnostima oni nisu sigurno niti dovoljni, niti adekvatni. U ovim sada situaciji sigurno se preduzimaju odgovarajuće mere kako bi se organizacija rada prilagodila tim, pre svega organizacija rada, naravno, ne mogu se sada preko noći obezbediti novi tehnički resursi, ali ono što jeste, mora se prilagoditi, naravno, situaciji koja je na terenu takva kakva je i fokusirati se na najnužnije stvari, kao što je rekla Jovanka. Znači, pre svega reč je o robi koja je za osnovne potrebe, potrebno je zaštititi građane, zaštititi potrošače, ali u nekim stvarima čak i trgovce, znači kako bi se očuvala stabilnost tržišta. Koje su to situacije kada štitimo i trgovce? Pa vidjet ćemo, sad zavisi od ponašanja, da kažemo, i samih i potrošača, drugih dobavljača u lancu nabavke. Pretpostavljamo da su i tu moguće određene zloupotrebe, od koje opet finalni trgovac ne mora da ima uticaja i mogućnosti da utiče. Ali ono što ste pomenuli jesu i mere koje također država ima ovlašćenja da preduzima, a one mogu biti usmerene i na određene mere na samom tržištu. Znači, opet postoje određene ovlašćenje po zakonu o trgovini kada je reč o preduzimanju određenih vanrednih mera. Vlada raspolaže takvim ovlašćenjima i ja sam uveren da će takve mere biti preduzete, pre svega kad je reč o ovim, kažemo, kritičnim grupama robe i određenim formatima trgovine, naravno pre svega reč o ovim prodavnicama, maloprodajama, apotekama i sl. Šta bismo mogli da posavetujemo potrošačima, odnosno našim sugrađanima, na koji način da se upravo i ponašaju, kako da je, ajde da kažem, iskontrolišu kod sebe taj strah od eventualnih nestašica, kako da se snabdevaju u ovo vreme? U strahu su oči velike i ne zna se kako se dobro postupati i ne zna se dati dobar savjet detetu svom, na primjer, ili roditelju i tako dalje. Tako da strah ne sme da postoji, samo primjena i preventivno delovanje, slušanje savjeta u smislu higijenskih mera, ali da bi to moglo da se ostvari, potrebno je da imamo uslova da kupimo sve to u apotekama. Zato apelujem ispred udruženja potrošača, svih udruženja, da zaista omoguće građanima kupovinu svih higijenskih sredstava i dezinfekcionih. Danas Svetska organizacija potrošača obeležava ove godine pod sloganom "Ovaj dan održiva potrošnja, održiv potrošač i uticaj na zaštitu životne sredine". Pa ovo je jednim dobrim delom jedan aspekt koji može da obrađuje i tako nešto. Jer da biste uticali na zdravu životnu sredinu koja posle treba nešto da vam vrati u dobrom obliku, vi morate da imate saradnju sa donosiocima odlukama, vladom svoje države, javno-komunalnim preduzećima i tako dalje. Ako bismo sprovodili sve higijenske mere koje Consumer International preporučuje, ako bismo želeli da odvajamo otpad i tako dalje i da sve ostalo radimo, zaista je potrebna i neophodna saradnja. Ovaj moment pokazuje da prvo treba da slušamo ono što nam se da od informacija, da ih selektujemo, da nam se daju pravovremene, prave informacije zasnovane na zakonu i odlukama koje se donose u skladu sa trenutkom i obezbeđenje svih objekata higijenskim i dezinfekcijnim sredstvima, naglašava. Imamo li te informacije koje pominjete pravovremeno, tačno odgovarajući? Nama se u prvom trenutku čini da ih nemamo. Ali ne treba ići sa stavom nepoverenja, zato što to može da izazove paniku. Tako da hajde da saslušamo šta će još biti od informacija, a za početak da primenjujemo ono što mi možemo. Primjera radi, ljudi su se uspaničili zbog otkazivanja letova, zbog putovanja. Ono što je najvažnije da znaju, neke ekskurzije dečije se otkazuju, novac se ne vraća ili se vraća onako odokativno. Ono što je najvažnije, po zakonu o zaštiti potrošača, blagovremeni odustanak od strane potrošača, samo administrativni troškovi ostaju tom pružaocu usluge, ostalo mora da vrati potrošaču. A ako na globalnom nekom nivou, nazovi tako što je dato mišljenje strane Ministarstva prosvete, zdravlja, pa je čitava škola odustala od ekskurzije, naravno da bi trebalo da se vrati cela suma. U slučaju više sile i nekih nepredviđenih događaja, kao što je ovaj, gde potrošač ili veća grupa nikada ne bi ni zaključila ugovor o turističkom putovanju, moraju se vratiti sav novac, a samo da se zadrže oni stvarni troškovi. A to se naravno računa u odnosu na svaki konkretan aranžman. Sad kad to tako kažete, zvuči kao sistem koji funkcioniše jednostavno. Međutim, svakom pojedinačnom putniku kome je ili otkazan aranžman ili bi ga on otkazao, da kako bi poslušao preporuke koje postoje, to deluje možda malo komplikovano. Da li postoji i tako kažem, neki nivo kome može da se obrati za asistenciju u tom smislu? Može uvek da dobije savjet od udruženja potrošača, ali pozivom tržišne ili turističke inspekcije dobit će zaista pravu putanju i pravu informaciju. Ako je u pitanju avionski let, na sajtu Air Srbije postoji spisak detaljan, ne samo otkazanih letova, nego i procedure šta je potrebno da se uradi, a sve može online. Također i ponuđena zamena u ovom slučaju ne robe, nego usluge, znači za neko kasnije ugovaranje letenja, isto se može izvršiti online. Tako da je potrebno da potrošači malo se angažuju i dobit će prave informacije. Naglašavam, Ministarstvo trgovine, turistička inspekcija, tržišna inspekcija, udruženja potrošača i sajtovi pružaoca usluga. Jasno. Kada govorimo generalno o položaju i pravima potrošača, šta se od prošlog dana potrošača promenilo? Dan potrošača nas nekako podsjeti na tu temu koja je, priznaćemo, prilično marginalizovana u našoj javnosti i kad je reč o nekakvoj raspravi naših javnih politika, ne setimo se uvek na vreme i na pravi način. Naši propisi su, to uvek istaknemo, u velikoj meri usklađeni sa odgovarajućim propisima Evropske unije. Mi imamo i obavezu, kad je reč o materiji zaštiti potrošača, već u ovom momentu da u potpunosti uskladimo takozvana materijalna pravila zaštite potrošača i to je u velikoj meri postignuto. Problemi se naravno javljaju u praksi iz različitih razloga. Mi ih sada, ne sada, već u dužem periodu vremena pratimo, analiziramo. Nedavno smo pripremili i uskoro će biti publikovana jedan dokument, diskusioni dokument, upravo u Centru za evropske politike u okviru jednog projekta Pripremi se za učešće, gde ćemo da upravo vidimo koji su najveći problemi u praksi, zašto se ta pravila nedovoljno primenjuju, zašto se potrošač ponekad osjeća nedovoljno zaštićen, a nekada i zaista nema adekvatne mehanizme zaštite. Koliko je potrošač kod nas zainteresovan i, ako tako mogu kažem, samo informisan. Dakle, informacije, kao što ste rekli, postoje na različitim mestima. Koliko se angažuje sam potrošač da se upozna sa svojim pravima? Problem informisanja je jedan od najvećih. To je na dva nivoa. Jedan nivo jeste nivo informisanosti o pravima. Znači, koja su stvarno prava koja potrošač ima, nisu uvek ona koju on subjektivno misli imam pravo da zamenim stvar ako sam nezadovoljan ili sam pogrešio boju ili ne. Nije tačno. Postoje određena prava i tu najveću pomoć mogu da pruže potrošačke organizacije, potrošačka savjetovališta. Zato uvek apelujem potrošače se obrate za takvu asistenciju potrošačkim organizacijama. Druga situacija kada se javlja sama situacija da je potrebno ostvariti zaštitu putem nekog mehanizma koji postoji, oni su, kao što rekoh, formalno postoje neke procedure, nisu dovoljno, da kažemo, praktične, nisu dovoljno efikasne. Osnovni instrument je naravno reklamacija ili zahtev usmeren prema trgovcu. Problem u praksi se javlja kada trgovac jednostavno odbija da izađe u susret. Mu ima pravo da odbije. To je onda situacija kad se javlja taj takozvani potrošački spor. Tu onda ima problem da prvi sljedeći korak jeste potrošaču, jeste spor, građanska parnica. Pred sudom mi znamo da je to dosta dugačak postupak, neizvestan. Troškovi tog postupka su često višestruko veći nego vrednost spora jeste. I zato mi sada razmatramo neke mere, mogućnosti, pravce za koje se nadamo da će u nekoj situaciji, nadamo se uskoro, ponovo normalizacije stanja, tako da dođu na dnevni red. Naši neki predlozi su usmereni prema jačanju, recimo, kapaciteta možda Komisije za zaštitu konkurencije, gde bi mogla neke nadležnosti u oblasti zaštite potrošača, osnivanja možda specijalne samostalne potrošačke arbitraže koja bi zamenila sud koji je, kao što rekoh, relativno spor i skup. I treća jedna situacija koju smatramo da bi možda mogla da premosti taj jaz između trgovca i suda, da taj u tu ničiju zemlju trenutno, rekao bih, zaštite da stupi, to je potrošački ombudsman. Mi sada imamo nekoliko ombudsmanskih institucija i mislimo da bi jedan taj zaštitnik potrošača sa odgovarajućim nadležnostima mogu da pomogne upravo u takvim pojedinačnim situacijama, ali i nekim koje su opštije karaktere, koje pojavljuju, koje pokazuju ono matrice narušavanja prava potrošača. Zvuči dobro, svakako vidjet ćemo i kako će izgledati u praksi. Mnogo vam hvala na vašem vremenu za gledalce N1 i potrošače.